Poštovani gledatelji, srdačan vam pozdrav. Evo, pred blagdanom smo svih svetih i provešćemo ga u društvu mladih ljudi i u društvu povjerenika za mlade Splitsko-makarske nadbiskupije. Pozdravljam. Dakle, povjerenika za mlade naše nadbiskupije, don Mihaela Provića, dobro nam došli. Dobar pozdrav i vama, evo, dobro da sam došao u ovakvu jednu vašu emisiju sa mladima. Nasmijanu emisiju. Vjerujem da će to biti nasmijano. Tu je i suradnica Ureda za mlade Splitsko-makarske nadbiskupije, inače studentica koja studira katehetiku, Marija Jurić-Ivro. Dobrodošla i ti. Još bolje vas našla. I Duje Gale. On je student strojarstva, ali tako? Uspješan student strojarstva koji također surađuje s Uredom za mlade Splitsko-makarske nadbiskupije na posljednjoj duhovnoj obnovi koju sam ja nazočila, vidjela sam ga s kamerom, jel tako? Tako je. Snimao je. Evo, na samom početku kazat ćemo, dakle, nedavno je održana duhovna obnova za mlade. Ja ću vas pitati za dojmove, a naši će gledatelji moći vidjeti kako je to otprilike izgledalo dok mi ovo govorimo. Dakle, to je ono što je snimio Duje. Vaš dojam, don Mihael, zašto uopće duhovna obnova? Primijetila sam da često ured organizira duhovne obnove. Pa mi smo već prošle godine pokušali svaki mjesec imati jednu duhovnu obnovu za neku određenu sekciju mladih iz naše nadbiskupije. Od sportaša, glazbenika, pa ne znam, evo do nadzemlja ili nekih ostalih grupa s kojima imamo neke dodirne točke u uredu. Jel? A ove godine smo, kako smo blagoslovili kampus, novi studentski dom, bili u ideji da zapravo bi bilo lijepo sve mlade grade od Splita pozvati, posebno te koji su tek uselili u kampus, na jednu duhovnu obnovu i onda smo razmišljali koga bi zvali, pa smo vidjeli da je Damir Stojić iz Zagreba, studentski kapelan. Jeli? A on je popularan kod mladih. Pa i da je čovjek koji možda mladima ima šta i reći, jeli? Tako da i ima iskustvo rada s njima, tako da smo se u dogovoru sa don Damirom odlučili da ipak on to bude i bili smo 3 dana zajedno u kampusu i vjerujem da su nam svima iskustva jako lijepa. Ne samo mladima, bilo je čak i oni koji su malo stariji, ali su se osjećali mladi, tako da je dvorana svaki dan imala negdje od 800 do 1000 ljudi koji su, evo vjerujem, i kroz molitvu i kroz pjesmu ugodno proveli ta 3 dana i stvarno se duhovno obnovili. Marija, tvoji dojmovi? Kako je bilo, ti si tamo fotografirala, dakle bila si cijelo vrijeme tu? Je, od jutra do sutra, što bi se rekla sa još ovom skupinom, znači volontera. Ono što mogu reći stvarno da ja u svom životu tako nešto nisam doživjela, mislim da onako... A što si točno doživjela? U čemu je tajna? U čemu je ljepota? U čemu je uspjeh tih duhovnih obnova da mogu potaknuti čovjeka? Pa evo, baš ono što je mene posebno dirnulo, bilo je u subotu navečer, bilo je znači klanjanje za sve mlade i onda nakon klanjanja bilo je jedno 40 minuti, sat vremena, jedno zapravo slavlje. I onda kad sam se zapravo okrenula, kad je počelo slavlje pjesmu, kad sam vidjela da cijela ta dvorana mladih zapravo tu slavi Boga, to mi je bilo onako, ne znam kako bih to rekla, jednostavno jedno, baš što bi se reklo, duša se uzdigne. Jer baš sam razmišljala u tom trenutku koliko je mladih došlo, a da su tražili nešto što možda još nisu našli na odgovor i onda su još tu došli i sad su to pronašli, tu radost, tu ispunjenje i to mi je baš bilo onako, što bi se reklo, prekrasno i baš sam se osjećala onako ispunjeno, kao da baš je cilj koji smo zapravo htjeli s tom duhovnom obnovom i ostvaren. Duje, tvoji dojmovi? Znači, moji dojmovi, znači, Domišlo me zadužio da snimam susret i ja sam bio prisutan. Si bio malo rastresen zbog toga? Nisi se mogao baš tako duhovno uzdizati, morao si pratiti? Uspio sam se, popratio sam se, uspio sam se duhovno isto malo uzdići, naravno, ali doma kad sam gledao sve to što sam snimao, još me neki veći dojam došao kad to sve vidio i stvarno, što je Marija spomenula, duhovna obnova na mene isto velik utjecaj ostavila. Mislim da ima toga malo po Splitu. I ako ima, nema na ovako velikim razinama i mislim da trebaš na tome raditi i još težiti za što većim brojem tih duhovnih obnova. I također me oduševilo do Damirova predavanja. Bila su o ispovjedi i grijehu, prvo predavanje, zatim je bilo o nebu, nebo, zemlja, zatim o Mariji i bilo je još predavanje o teologiji tijela, o ljubavi, to je bilo zadnje predavanje. I još bilo jedno predavanje o Bogu, da, o Bogu predavanje i stvarno koliko je to do Damir približio mladima, mladi su ga s guštom slušali i stvarno
neki prelijep dojam ostavio na sve mlade koji su tamo. Svi su ljudi gladni i potrebni Boga, bili toga svjesni ili ne, ali evo, je li možda mladima lakše se nahraniti na izvorima duhovnosti? Jesu li oni zapravo otvoreni tome? Evo ja kad sam bila, pomislila sam, Bože, mi koji malo imamo više godina, postanemo s vremenom i cinični, skeptični, a mladi su nekako otvoreni. Evo, što ti misliš, Duje? Pa mislim da su mladi otvoreni itekako prema Bogu. To sam pogotovo vidio kad bi ja koncert duhovne glazbe. Bili su gostujući bend iz Zagreba, Božja pobjeda, koji su došli za Damirom Stojićem. Oni su na kraju pjevali svoje 2 pjesme iz benda iz Zagreba. Te 2 pjesme su znali doslovno svi u dvorani, ajmo reći. I kad sam otkrila to slavlje, tu pjesmu s tim mladima iz Zagreba, mene je to tako oduševilo i mislim da to je stvarno nešto. Ali pretpostavljam, Don Mihael, da bi mladi sad tu svoju duhovnost, ono što se na duhovnim obnovama pokrene, da bi trebalo nastaviti živjeti i u svojim župama. Pa ja vjerujem da se to živi. Mislim da i mise za mlade su na neki način svaki put prigoda za jednu malu mini duhovnu obnovu. Vjerujem da svaki župnik ima misu za mlade, jer evo ovdje na našem području imamo 27 župnika koji imaju momčadi koji igraju nogomet. Imamo 29, ajmo reći, registriranih bendova ili glazbenih sastava koji na neki način surađuju s nama u Uredu za mlade, tako da su, vidite, to je jedan veliki broj, znači skoro dođemo do 30 župa koje aktivno rade s mladima. Vjerujem da ako imaju bend za mlade, da sigurno imaju onda i misu za mlade. I ako imaju tako nogometnu ekipu tih mladih sportaša, da sigurno, znači, okupljaju mlade oko sebe. Vjerujem da ove duhovne obnove mogu biti nešto što će pomoći, ujediniti te mlade, da nađemo zajedničke teme koje možda njih mogu zanimati, koji mogu formirati, koji mogu pomoći da možda nadomjeste ono što u svojoj župi ne primaju. Ja nikad ne bih želio biti u svojim projektima konkurencija župnim pastoralima. Znači, župnik je glavni u svom poslu, on bi trebao okupiti svoju zajednicu mladih, a onda kao crkva se možemo reprezentativno pojavljivati kroz ovakve neke projekte, bilo da su koncerti, duhovne obnove, neka hodočašća, da se lijepo ujedinimo i pokažemo i sebi da smo bitni, a i da na taj način se možda malo predstavimo svoje različitosti. Svaki bend je po nečemu poseban. Meni je, kad smo išli prvi dan zamišljati taj petak popodne i petak večer, prvi dan duhovne obnove, bilo veliko pitanje, ajme, hoće li iko doći u petak popodne u 4:30? A onda šta ćemo navečer, da sad to navečer ne ostane prazno, ajmo staviti koncert duhovne glazbe, ali hoće li to iko doći gledati? I onda je bilo iznenađenje da je u 4:30 bila već puna dvorana ljudi, jer i kad smo mi ušli u dvoranu u 4 sata, kad smo vidjeli da je 800 ljudi u dvorani, da je doslovno red, mir, ja sam se ugodno iznenadio od same atmosfere koja je bila tu, tako da je čak i Don Damir Stojić rekao, ja kad dođem meni treba nekad cijeli dan da ljude motiviram, da krenu pjevati, da se krene moliti, a mi smo u Splitu kad je sa prvim predavanjem već postigli ono što nekad dođe tek u nekoj drugoj zajednici nakon 2-3 dana. Jel? A onda, ovo što je sad već Duje rekao, vezano za pjevače, kad smo vidjeli da je krenio koncert, da su svi počeli lijepo pjevati, ja sam se sad mislio, Bože, zadnji bend je Zagreb, sad neće niko znat njihove pjesme, pa će to možda sad biti malo pokvarit će nam to atmosferu. A zapravo su svi znali i njihove pjesme i to me stvarno oduševilo da je zapravo, to je bio koncert svih nas, ne samo onih bendova koji su pjevali, nego i svih mladih ljudi koji su došli tu, jer to je zapravo bio na kraju dan veliki zbor i vjerujem da je samo iskustvo tog koncerta moglo svakoga od nas dignuti jednu lijepu, ajmo reći, baš transcendenciju, kako su neki mediji objavili, da je Don Damir Stojić cijelu dvoranu digao u jedno posebno duhovno stanje. Ja vjerujem da smo mi to svi iskusili i da je upravo to iskustvo jedne ljepote, duhovnog mira je ono što smo mogli ponijeti od ta 3 dana. I da je zapravo to poticaj da se može živjeti ta duhovnost i da ona ima smisla i da je plod te duhovnosti jedna unutarnja radost, unutarnji mir koji smo mi koji smo bili tu 3 dana uistinu mogli iskusiti i osjetiti. Evo, uz kršćanstvo ide radost. Ono što naučava Katolička crkva zapravo je naučavanje radosti, radosnog, smislenog življenja, teme koje i ovaj Ured za pastoral mladih kroz tribine koje budu srijedom potiče, o kojima se razgovara, su teme koje tište mlade, ali i one koji nisu mladi. Sada ćemo pogledati kako vi to započinjete svoje tribine koje budu srijedom. Treća srijeda uvijek u mjesecu u nadbiskupijskom sjemeništu. Kako započnete svoj susret? Radost, humor, to naravno ide zajedno, pa ćemo malo se i nasmijati. Evo jedne popularne teme. Dakle, slijedi prilog. U
Autori su Hrvatsko nadzemlje, dakle mladi glume osmišljavaju scenarij. Idemo pogledati dalje. Kreativ. Znači, vi ste 3 godine skupa i ti nju nisi nikako vidio golu, jel? Majstore, pa jesu u onoj tvojoj Bibliji Adam i Eva bili ono u goli? Šta danas sutra ti oženiš, ona se skine, ti pripadneš se, majstore, tetovirala bojler na leđa ili Zlatka Matešu, di si sad onda, Nema nazad, stari. Ali stari, ti gledaš na to kada je to najvažnija stvar u vezi. Ma šta je najvažnije? Razumijevanje, razgovor, češkanje. Možda to ne sistim pa da te iščeškam, pa da me razumiš, Aj reci mi, šta je ljubav za? Šta je ljubav? Vino. Koje me razumiš, lagani hvar, u pličaku, tetovaža. Sve to, stari, nema ljubavi, sve to interes. A viš, nije, brate, tako. Evo ja sam sa svojom 3 godine, pa mi nije do interesa. Jedini interes mi je da ona bude sretna. Ali, brate, vi niste 3 tjedna skupa, nego 3 godine, majstor. 3 godine. Prava ljubav može čekati. Ne može, nego ona jednostavno čeka, ona tako. Nije živo samo jedna žena, kada šta si ti radio u srednju, Šta čita knjige? Dole, ja sam ti poklao za rođendan. Skužaš da malo kasnije. Čekaj, da si mi izlizanu majicu za rođendan koju je svak nosio. Ti mene zafrkaješ, masu. Ja, vidiš, tu sam te čekao. Svi bi mi htjeli nove i netaknute poklone. A da ti ja dam novu netaknutu plesku, Brzinu već da su završili školu pa su kao pametni. Šta ti? Dakle, evo vidjeli smo kako to Hrvatsko nadzemlje obrađuje, odnosno kako se mladi pripremaju za svoje tribine. Nakon ovoga uslijedi što na toj tribini? Predavanje, razgovor? Pa, tribina uvijek ima jednog predavača koji odradi jednu temu, ajmo reći, svaki put se okupimo da bi obradili jednu temu koja bi mladima trebala pomoć u njihovoj formaciji. Teme su zanimljive, vjerujem da su predavači uvijek pogođeni. Čula sam da je bio i Željko Pervan, tko je još bio od ovako zanimljivih poznatih? Bio je profesor, zadnja tribina, profesor Matko Marušić, znači redoviti profesor na medicinskom fakultetu. Bila je tema, ili se isplati učiti, naravno isplati se učiti, to smo svi zaključili. On je tako na pozitivan i humorističan način i na njegov poznat način nama približio tu temu i... Evo, kako izabrati teme za mlade, Mihajlo? Pa evo, ja ih ne biram. Znači, Nadzemlje ima jednu svoju ekipu ljudi, posebno možda tu Marin Periš i jedna mlađa ekipa mladih, ozbiljnih, ja bih čak rekao teologa, Marin je završio teologiju, tako da oni su preuzeli na sebe odgovornost da pronađu ljude koji će biti zanimljivi i koji će dobro odraditi svoju temu. Tu je bio više puta i Frante Vučković, ne znam, evo imali smo i Markić iz Zagreba U ime obitelji, pa smo imali temu baš pitanje braka, to je bila tema žena, gdje smo govorili stvarno o važnosti majke, važnosti žene. Imali smo također predavače koji su, ne znam, govorili o pitanju stresa, imali smo Goran Kardom, isto imao jedno predavanje, tako da vjerujem da pokušamo naći ljude na razini cijele Hrvatske koji mogu reći nešto mladima, ali na jedan, ja bih rekao, stil nadzemlja. Sve su te tribine protkane humorom, ali i jednom ozbiljnošću, tako da baš može mladima to biti zanimljivo, jer naše tribine traju od 8 do 10 i pol. I bude u dvorani do 400 mladih. Ja vjerujem da je danas jako teško okupiti negdje tako 400 ljudi koji će 2 sata bez pauze nešto promatrati. Zato je cijela ta večer u principu jako dinamična, uvijek počima sa pjesmom, sa jednim malim skečom koji se pripremi, nakon toga ide predavanje, poslije predavanja ide jedan filmić koji uvijek oni prikažu i obrade tu temu. Nakon toga postoji mogućnost postavljanja pitanja tom predavaču
i na kraju opet završimo sa molitvom, pjesmom, tako da uvijek ima jedan od ovih glazbenih sastava koji bude gost te večeri, tako da oni svaki put otpevaju 4-5 pjesama i vjerujem da to mladima nešto zanimljivo, lijepo i vjerujem da su, barem do sada, svakome iskustvo pozitivno. Evo, to je nešto najvažnije, da čovjek sa te tribine ode kući radostan, ispunjen i da se možda onda osjeća da i on može živjeti to sutra u svome životu, da poslije te tribine, kao i poslije ovih duhovnih obnova, ima smisla ono što i mi njih učimo, bilo u obiteljima, bilo u crkvi, da mladi mogu shvatiti da je lijepo živjeti kršćanski život. Je li teško mladim ljudima, evo ti to možeš iz prve ruke kao mlada osoba i koja se druži sa svojim vršnjacima koji možda i ne idu toliko u crkvu, je li teško navještati tu ludost križa? To je ono o čemu govori Pavao. Kako, na koji način? Evo vidim, bila je tema, dakle, isplati li se učiti? Je li učenje križ? Pa zapravo, to je zapravo jedan najteži dio kršćanstva, jer super je, zapravo, lako je živjeti kad je radosno, kad sve ide, ajmo reći, po planu, kako smo zamislili. Problem je u onim trenucima kako zapravo prenijeti mladima da kad je teško ostati, je li postojan. Naravno da je jedna od tih poteškoća sigurno i učenje i studiranje, ali mislim da je u tim nekim trenucima, kako to mladima pokazati, pa jednostavno eto, nekako svojim životom u svakodnevnici zapravo. Način možda na koji ja i moji prijatelji idemo s tim da jednostavno razgovaramo međusobno, ali uvijek je to nekako valjda kada mladi vide da i u teškim situacijama tu je osmijeh, tu je nekakvo ispunjenje, onda pa dobro, šta je to? Njih zanima zašto recimo ta osoba može biti nasmijana kada teško ide. Znam da je bilo je tako među prijateljima kad bi recimo, ne znam, pao ispit ili nešto, pa dobro, kako si ti sad tako smirena i radosna, a zapravo pala si ispit i tu je to ono, da nismo sami u tome. I onda mladi jednostavno tako po nekakvom primjeru, jer puno riječi tu možda i ne mogu donijeti, jer to je ono, ako govorite nekome govorite, to možda neće ući, ali jednostavno pokazati primjerom, eto onda već nekako ima utjecaj na mlade. Evo Duja, kako ti kao mladić možeš drugim momcima oko sebe navijestiti Krista? Je li to isto onako, ja sam nasmijan, smiren, ili baš onako pokušati nešto objasniti riječima, obrazložiti, jel te pitaju pa šta si ti tamo angažiran, zar ne možeš ići evo u teretanu malo češće i tako to? Znači, to je dosta teško navijestiti prijateljima Krista. Konkretno ima... Zašto? Što misliš? Oni često imaju izjave svojih prijatelja, vjerujem u Boga, ne vjerujem u crkvu, to jest ne vjerujem u svećenike, svećeniku su ovakvi, onakvi. Pa ja se trudim što više njima približiti Krista, bez obzira kakav bi ja svećenik, savjetujem im da idu na drugu župu ako se nisu pronašli u svojom župi, da ako treba da ću ja organizirati jedan duhovni razgovor s nekim dobrim svećenikom. Trudim se što više njima približiti Krista, ne mogu to preko sebe toliko, ali se trudim. I konkretno imam jednog prijatelja iz srednje škole koji mi je nedavno izjavio kada je on ateist, odjedan puta cijelu ga srednju školu gledam kao vjernik, super prijatelj. Mene je to malo pogodilo i trudim se njemu pomoći. Pozvao sam ga na duhovnu obnovu koja je bila i nakon toga mi je nazvao me i toliko mi je objasnio i toliko mi je rekao da mu se sad isto nešto u glavi preokrenulo i također i kada opet sad gleda drugačije malo na to sve i da bi volja da mu nađem jednog svećenika s kojim bi on htio popričati. Našao sam jednog svećenika i oni su bili neki dan na razgovoru i stvarno momak taj sad ima drugačiji pogled na te neke stvari. Ja sam malo na sebe ponosan, ja sam uspio njemu pomoći. Je to duhovno milosrđe, Don Mihael? Pomoći. Pa trebalo bi biti, je li? Duhovno dobro djelo na koje smo svi pozvani i biti navjestitelji. Pa evo ovdje što je sad Duje spomenuo, mislim da je problem danas iskustva vjere. Znači mi imamo možda župni vjeronauk ili školski, ili tako da na neki način često puta mi učimo o crkvi, o Bogu, o sakramentima, a nedostaje iskustvo. Evo, to je ono što smo mi možda na ovoj duhovnoj obnovi dobili. Jedno iskustvo koje je nama
onda malo upotpune onu našu teoriju. Tuđe iskustvo mislite da vam drugi govore? I osobno. Kad ja tamo, jer bila je mogućnost drugi dan klanjanja ispovjedi, ili kad sam se ja ispovjedio potaknut temama koje su govorile o mladenačkim problemima, mladenačkom životu, pa sam ja o sebi razmišljao, pa sam onda vidio da negdje možda i griješim prema roditeljima, prema svom studiju, prema djevojci ili momku, tako da kad čovjek nađe sebe u svim tim temama, onda iz želje da uistinu bude dobar čovjek, shvati, aha, to mi kršćanstvo nudi. I onda se na neki način ispovjedi, lijepo se pokuša duhovno obnoviti i donese odluke da će biti bolje. Evo, kad to jedni drugima možemo posvjedočiti, onda ima smisla to što mi radimo. Ako nema te komunikacije nas i mladih, mi kao crkva i mladi koji su isto od crkva, ali često puta oni žele biti samostalni, posebno u tom pubertetu, adolescenciji, kad oni odbacuju sve autoritete i roditelje i profesore, ko će njima sad nešto tu objašnjavati, onda normalno da i crkva dobije svoj dio, šta ćete nama vi sad iz crkve govoriti, ali tada ih treba sačuvati da ne odu nekim krivim putem, I to njihovo traženje je nešto normalno, ali mi ih moramo sačuvati da ostanu na ispravnom putu i da im dopustimo da oni malo traže to svoje ja, svoj identitet, ali da se ne udalje previše ni od obitelji, ni od crkve ili bilo kojih nekih institucija, pa evo i škole, da uistinu ostanu na nekim svojim putovima koji im pomažu da izrastu sutra odgovorne i zrele ljude. Evo što ti, Marija, možeš reći za svoju generaciju, što možda danas u današnjem vremenu stoji najviše na putu tom približavanju Kristu ili otkrivanja Krista, otkrivanja prave, duboke radosti, osmišljenog života? Pa mislim da je tu najveći zapravo, ajmo to nazvati nekako pa je problem, zapravo to je nekakav imperativ društva. Što mladi jednostavno boje se biti odbačeni od društva u kojem jesu. A danas je društvo dosta, recimo, promijenjeno kada se mladima postavljaju imperativ, izlazaka, pa je tu ima i alkoholizma, dolazi do droga, onda pitanje čistoće, evo što smo gledali zapravo u ovom prilogu. Zapravo mladima to stavlja sve nekakav pritisak, ja ne mogu biti drukčiji jer će mene društvo odbaciti. I u tim slučajevima mladi se zapravo konformiraju, prilagođavaju se društvu, a zapravo njih to ne ispunjava na kraju krajeva, nego ih ostavlja praznima. Ja znam, baš što je Duje malo prije govorio, baš sam se sjetila jednog primjera, bili smo na jednoj duhovnoj obnovi, isto je bio jedan dečko koji zapravo 3 godine nije bio u crkvi i njemu je sve to, jednostavno društvo ga je odvuklo i njemu je sve to bio baš govor čistoće jer je bila duhovna obnova za mlade i njemu je to sve bilo glupo. Znači, on je stalno kad bi razgovarao sa mnom i sa nama svima, a šta meni taj svećenik ima govori, da ja moram živjeti čistoću i slično, da ne treba ni izlaziti vanka, hodanje zapravo bez spolnih odnosa i slično. I onda je, kako smo mi pokušavali malo pomalo razgovarati sa njim, on je počeo se otvarati tome jer je zapravo tražio i to je to. To je ono što mladi traže, taj odgovor koji je Krist, ali ga ne mogu prihvatiti. Jer im društvo nalaže nešto drugo. Jer ako to znači... Što im nalaže društvo? Stalno se pozivamo, a ko je to društvo? Pa mi smo to društvo. Mi smo to društvo, ali sad je bitno koliko smo mi glasni u tom društvu. Koliko mi ostavljamo traga. I to je ono zapravo što mi u pastoralu mladih pokušavamo i što smo pokušali s ovom duhovnom obnovom i mislim da je uspjelo ostaviti traga u društvu. Reći mladima, taj život, znači petak navečer, subota navečer, kad ste u nekom klubu i kad pijete alkohol i slično i događaju se strašne stvari zapravo, to nije jedini put koji vi možete i to sigurno nije put koji će vas ispuniti. Naravno, mladi se moraju zabaviti. Naravno. To nije sporno. Da ne bi netko misli, ovi koji idu u crkvu, oni uopće ne izlaze petkom navečer. Ne. Ali evo vidite. Da ne bi bilo dezinformacije. Adolescencija je zapravo jedno krizno razdoblje života. Sad kad kažemo krizno, to će neko misliti da je to nešto loše. Zapravo to je jedna normalna, lijepa faza odrastanja. Ali ona je kao takva, sa strane i psihologije ili sociologije, općenito koja se pokuša sa antropološke strane malo uključiti u tu fazu života i promatrati je, zapravo ona je jedan put do one zrele dobi. A što je zrela dob? Kad možemo uopće kazati da smo sad zreli? Da to krene razdoblje kad čovjek postane odgovoran za sebe i svoja ponašanja, da smo tada postali zreli. Ali do smrti se treba rasti, pretpostavljam. Tako je, ali vidite, znači, ovdje mladi u jednom trenutku upadaju u krizu zato što se pred njima stavljaju neke stvari koje oni misle da su normalne. Znači, evo pitanje spolnosti. Za njih je to nešto normalno. Jedanput su oni postali spolno navodno zrele osobe. Imaju potrebu za nekom osobom, za suživotom, imaju potrebu za spolnošću, imaju potrebu da svoje emocije s nekim podijele, ili oni nekoga vole, potrebni su da neko njih voli, a sad je samo to potrebno koristiti na jedan ispravan način.
To na kraju je na neki način potrebno da budu educirani i sa strane roditelja, sa strane društva, bilo fakulteta, tamo gdje studiraju, nekih bitnih osoba iz njihovog života, autoriteta, njihovih profesora ili ne znam ko sve s njima dijeli život, ili da im kaže polako, sve u svoje vrijeme. Evo ja sam iz područja gdje se uzgajaju mandarine iz Opuzena. Uzmimo 3 mandarine, jedna je zelena, jedna je lijepo dozrela, pa je onako lijepo narančasta i jedna je koja je onako već dugo ubrana pa stoji negdje u kući u stanu i niko je baš ne želi, stoji već par tjedana u košarici za voće. Ova zelena ako je uberete prerano, ona izgleda da je lijepo zrela i fina, čak može biti malo i narančasta, ali nije sočna, nije dovoljno slatka, nije dovoljno dozrela da bi se pojela. Znači ako naši mladi krenu nešto jest, a nije još vrijeme da se to pojede, čine štetu sebi prije svega. Čine štetu i onome proizvodu, ako su ga ubrali prerano, ali nisu ni oni previše guštali u tome. Oni su pojeli tu mandarinu. I treba to mladima reći, premda oni su skloni to odbaciti. Ali vidite, zato kažem da je to kriza, ako oni u tom razdoblju odbacuju autoritete, pa i odbacuju i mamu ili nekog vjeroučitelja ili nekog svećenika, što ćeš ti meni sad govoriti, imam pravo na tu mandarinu, ali će biti kisela. Sad ćemo pogledati još jedan skeč. Dakle, rekli ste treba sazrijeti. Vrline se u nama odgajaju, to moramo biti znati dobro. Nismo se rodili s njima i to je cjeloživotni proces. Idemo na još jedan skeč. Zagrijavanje gotovo, mogu sad početi s treningom. 1. Šta je ovo? Najbolje piće. Mirko Kmaka! Di su te pare sam pitao, ne mogu mi se niča, ne mogu mi daj pare. Šta je ovo? Di ovdje u tebi? Protein. Ne, brate, ne ljudi, znam, redu što si? A evo 2 ure sam ovdje, ajte van došao, di si ti? Aj, ništa, šifra je steroid, šifra je steroid, ja. Ne pila, ajde, slika biću, ajde, nazvat ću te. Ajde. Ne mogu slika vrat. Sam velik čovjek. Velik čovjek. Ali slika je vrat, ne mogu voditi, ajde. Stisni to, ti dušiš, Alo, Dubin, je li ovo za biceps? Za biceps? Pa moglo bi se reći da je ovaj tvoj plan. Nemoj mi diraš u doma. Kužio se, Ajde, Pila, nemoj me gleda, radi nešto. Ma super je sve prvo, sve sam stigao baš. I šećeru, pazi ovo. Sa tekilom, onda lagani macchiato, me razumiš? Nada mijeva, on ima jer me svađaš, ti se ni krevet dolazi. Ajme, ne može sedat! Pomoć! Sine, cihni ćeš, pomoć, pomozi sam sebi, sine. Stvarno, Jana. Si dobro? Nisam dobro. Da vježbaš karakter koliko i biceps, onda bi bio velik čovjek.
koja je sprava taj karakter. Evo, smijemo se još uvijek našim mladima koji su pripremili ovaj skeč, utirati put vrlinama od mladosti. Nije to baš lako, to je odgovornost i prije svega roditelja, škole, crkve, ali idemo hrabre. Evo, zbog čega tako velik broj mladih ljudi zaboravlja na crkvu nakon krizme? Gdje griješimo kao crkva, kao zajednica vjernika? Nije to samo odgovornost svećenika, to je odgovornost sviju nas, pretpostavljam. Pa ja krenem od ovog pitanja iskustva. Tu sad već smo prije spominjali Krista, ili upoznat se s Kristom. Da li se naši mladi uopće upoznaju s Kristom? I da li se to može gledati samo na ovoj teoretskoj razini, da smo nešto naučili o životu Isusa Krista, da smo naučili nešto o crkvi, točno odgovorili. Da smo mi primili sad neku, ajmo reći, završili smo ispit za krizmu, sad se možemo krizma, dobili smo sakrament krizme i što sad? Ali da li smo se osposobili da budemo vjernici, ili baš u ovim vrlinama ili općenito u sakramentalnom životu? I tu je meni bitno u odgoju s mladima... A koje su to temeljne vrline koje u sebi moramo odgajati? Pa ja vjerujem da svatko od nas treba pronaći neke darove Duha Svetoga koje imamo u sebi. Svaki čovjek je drugačiji, i po karakteru, i po kulturi, pa po obitelji čak. I svatko od nas je na neki način originalan. Pronaći to sebe, to svoje nešto što sam ja, i onda to na neki način odgajati, ali baš, evo reći, po Božjim zapovjedima. Znači da na taj način uistinu budem ono što sam ja, sretan čovjek po onome što mogu biti, ne znam, ja možda ne mogu biti nogometaš, ne mogu biti slikar, mogu biti možda svećenik, mogu razgovarati s ljudima, ali ne mogu biti kirurg. Ali onaj ko može biti da u onome svom poslu gdje se nalazi da mu je Bog dao te neke posebne darove, da se tu razvije doslovno do maksimuma. A jedna svakako važna vrlina je empatičnost, suosjećajnost, spremnost da pomognemo, da mislimo na tuđe dobro, ne samo na sebe. Moraju naučiti komunicirati, znači da nije samo jednostrano, nego da je uistinu obostrano, da osluškuju i roditelje i prijatelje ili čak zajednicu, da bi bili korisni toj zajednici. Tako da vjerujem da mladima u crkvi nedostaje iskustvo vjere, baš osobno iskustvo vjere. Mi starijih moramo naučiti kako se to pokazuje suosjećanje, kako pokazujemo da nam je stalo kako je drugome, a ne samo nama, pretpostavljam. I onda kad mladi iskuse tu svoju vjeru, to vidimo danas da često puta mladi budu udaljeni od crkve, ali na jedan fin način udaljeni. Znači idu u crkvu, druže se oni tu i tamo, ali to odrađuju. Pa na neki način odrađuju. A onda kad nešto osjete i kad im se kockice poslože, onda postanu skroz super vjernici. Idu s ljubavlju, sa srcem. I onda vidite zapravo čovjek je doživio na svoje obraćenje. Ali baš zato što je iskusio Boga, iskusio tu toplinu, tu ljubav koju mu daje uistinu samo Bog, to mu ne mogu dati ja. A svi smo potrebni te Božje ljubavi koju često puta sami odbacujemo i kažemo Bože stani sa strane, nemoj mi se petljati u moj život. A jedan dan kad se taj susret dogodi, onda imamo čovjeka koji je i obraćen, koji radi na sebi, koji se onda... Često u nevolji se to događa, takvi smo mi ljudi. Tko će nas rastaviti od ljubavi Kristove, nevolja, golotinja, glad, mač, pogibao, tako da često puta možda te krize u mladenačkim godinama čovjeka ili udalje skroz od Boga ili neka od tih kriza mogu ga onda vratiti na pravi put da onda shvati što to crkva zapravo njemu želi pomoći. Duje, je li teško u sebi odgajati tu vrlinu suosjećanja, brige za druge? Neko kaže, pa ljudi se rode prirodno sebični. Meni, mala djeca, samo grabe sebi igračke. Pa mislim da to visi dosta i do čovjeka i do njegovog karaktera, ali... Okolina, pretpostavljam. Tako je, okolina dosta utječe na to sve, ali mislim da onaj tko se trudi, tko želi da može svakome pomoći i da svako može biti nesebičan i pomoći drugima i davati sebe za druge da bi njima bilo dobro, normalno u nekim granicama. I smatram da ti mladi trebaju to znati, a i ti koji će primiti tu pomoć, nije bitno kakva je pomoć, da oni to isto treba znati cijeniti od nas, bilo nas običnih laika ili od svećenika ili bilo koga ko njima želi pomoći. I također sam dovezao na ovo što je Domišo bi ja spominjao o krizmi. Znači, krizma sam se možda prije nekih 5-6 godina. Moja generacija, to je danas tako vjerojatno je. Nisu dolazili više od pričesti na vjeronauk, pa imamo reći župnik pod navodnike
za povijed i doći na prvi srednje, na vjeronauku drugi srednje. I prisiljeni su dolaziti i ja vidim na svojim prijateljima nekima da oni dolaze tu čisto reda radi, da se toga riješe. Onda ima neki ispiti budu za krizmu, to nauče, boli ih briga doslovno. I često komentirao, da čekam da prođe krizma, da dobijem para, da bude šta više ljudi na tom ručku, večeri, šta već bude. I mislim da neki više teže tome nego da su tu zbog Krista, zbog Duha Svetoga u tom trenutku. I mislim da treba na tome dosta raditi. Evo, ako pšenično zrno ne umre, ne donosi ploda, to umiranje je zapravo put prema svetosti, pretpostavljam. To naša buduća katehetkinja može potvrditi. Pa zapravo to je ono svaki dan umrijeti sebi, a roditi se, znači da se Krist rodi u nama. Zapravo i to je upravo ovo raditi za druge. Znači nismo stvoreni, niti jedan čovjek nije otok i nismo stvoreni samo za sebe i bit vjere da to što mi... Radi li se o tome da svu sreću pronalazimo u tuđoj sreći? Naravno, tako se proširujemo? Naravno, to je ono više nas usrećuje davati nešto i kad vidiš da si nešto nekome dao, nego sam zapravo primati. I to je to i recimo i pitanje i u krizmi i to je to što mladi traže zapravo. Zašto? Da ne bi otišli iz crkve. Da vide da ta crkva radi kao zajednica, da smo mi tu jedni za druge. Da se volimo, poštujemo, pomažemo. I na to smo zapravo, to je onaj prvi poziv koji nam je dao i to je rast u svetosti. Ja mislim da nije dobro samo meni, nego onaj koji je u potrebi do mene, da on zna da ima mene u životu. Evo, sad ćemo spomenuti jednu jednadžbu koju ćemo vidjeti u sljedećem skeču, a nekako je prigodna uz predstojeći naš veliki blagdan. Dakle, svet je jednako, ako sam dobro zapamtila, dobar plus veseo minus zao. Jednako svet. Idemo pogledati. Brate, di si? Di si Dugi, tamo radija neki grafij ovdje, šta je? Ma evo, zovem te za ono što sam ti rekao, za što sam dobio povišicu, pa bi mogli večeras napraviti neki party. Dugi, sasvim mi dragi, me razumiješ? Ne, sasvim mi drugi. Ka dragi, Dugi, ti si mi sad drugi. Brate, računaj me večeras, to će biti show, aj. Ali ništa, aj vidit ćemo se večeras onda, aj. Ajde, dragi Bog. Ne riješi mi li 3 jegera, 2 vina samo za mene. Radit ću s njim biceps. Ajme, ovo će bit tulum i pol. Ovo mi je od babe stan, znaš? Kad ćemo se na rolja, idi sužen. Ma stari, ništa se ne brini, sad će do loza, bit će vrhunski, vidit ćeš. Alo ekipa, di se, što se Daj, sad party počinje. Ale. A pazi šta sam za sutra dogovorio. Idemo u starački dom. Uspija sam napokon dogovoriti. Znači oni i tako ne čuju, slabo čuju, kužiš. Možemo raspali muziku do kraja, bit će show sina, malo ćemo njih razveseliti, želit ćemo malo starački dom, bit će lovnica, evo je stari, evo je. Kralju, predobro. Ali stari, to nije sve. Sa lozom je uvijek party. Doja sam priv. Ola, lodelo, Spasija si mu život, brate. Svirat ćemo dugo noć, mi svi ovdje. Svirat ćemo dugo noć, mi svi ovdje. Idemo! Što ti je? Dakle, evo, bila sam u pravu što se tiče ove jednadžbe, veseo plus dobar minus zao je svet. U srži blagdana kojeg slavimo, našeg velikog blagdana svih svetih, je zapravo radost, iako, evo, znamo, idemo na groblje, pa možda neko to više povezuje s nekim melankolijom, sjećanjem, tugom, ali nije tako, ali tako? Pa evo, mi kao vjernici vjerujemo u zagrobni život, jel? Tako da ta nit života se nastavlja i poslije smrti, tako da odlazak
za dušni dan na naša groblja ili evo za blagdan svih svetih, ovisi kad ko uspije otići. Vjerujem da ima u sebi duboko značenje i da ljudi idu stvarno sa molitvom i sa željom da evo svojim vjernim mrtvima iskažu jedan počast možda u tom cvijeću, u nekoj molitvi na grobu i da je lijepo da se sjetimo svojih vjernih mrtvih. Tako da tu živimo upravo u jednoj duhovnoj obitelji koja je i sa našim pokojnim djedovima, bakama, odnosno sa cijelom tom našom obitelji koja je već umrla, ali i s nama koji smo danas putujuća crkva prema istom tom kraljevstvu Božijem, tako da vjerujem da čak se trebamo i odgajati da poštujemo svoje mrtve i da se odgajamo da živimo prema tom blagdanu svih svetih, jer jedan dan bi i mi trebali postati dio tih svih svetih, živeći u našu svetost ovdje na zemlji, u ovom kraljevstvu Božjem koji počima već ovdje i sada, a dovršava se tamo u Eshatonu, tako da tokom našeg života ovdje na zemlji već vidimo plodove tog kraljevstva Božjeg i ovdje i u nebesima. Tako da smo sa našim vjernima, mrtvima zapravo mi jedno. I nadamo se onoj zajedničkoj, vječnoj radosti. Mislim da je o tome nešto govorio Don Damir Stojić na duhovnoj obnovi, je li tako? Nije, baš je bio govor o nebu i sad mi baš stalno se vraćaju te riječi da zapravo mi, kao što je Miša rekao, u ovom već sad započetom kraljevstvu nebeskom na ovoj zemlji zapravo u svetoj misiji svaki put se pridruživamo onome u nebu, onoj radosti zapravo. Ovo je samo mi ovdje možemo samo dijelić te radosti doživjeti i kako ne biti sretan kad znamo da smo tu u dijaspori i da putujemo prema pravoj domovini gdje će zapravo biti ispunjenje svega zapravo što mi tražimo. I onda je lakše i prihvatiti taj privremeni rastanak od naših voljenih koji su pokojni. Da, ja uvijek gledam na to tako kako ne biti sretan kad imamo toliko duša koje zapravo mole za nas iz dana u dan i brinu zapravo o nama. Evo, spomenuli smo dakle duhovnu obnovu koja je bila, ali moram vam kazati, Ured za pastoral mladih je aktivan, sprema se još jedna duhovna obnova, ima toga puno. Evo, ja prepuštam vama da najavite što je vrlo aktualno. Evo, može Duje malo. Evo, može ja ću malo duhovne obnove, znači prijašnjih godina smo imali odvojene duhovne obnove za nogometaše, za voditelje bendova, za razne animatore u svojim župama. Ove godine smo odlučili to ujediniti u jednu duhovnu obnovu koja će biti 2 dana, znači petak i subota, 8. 9. 11. na otoku Čiovu, znači u crkvi Sveti Križ i u svetištu Gospod Prizidnice. Duhovna obnova će se sastojati od 2 dana, predvodit će je don Jure Vrdoljak, duhovnik sjemeštaraca u sjemeništu. Biće bogat program od hodočašća do mise, do klanjanja, do ispovjedi i težimo o tome da dođu svi skupa, se okupimo svi župni animatori, znači rekao sam već voditelji bendova, ministranata, katoličke lige i razni animatori, a dok će nam se drugi dan pridružiti u suradnji sa studentskim centrom, studenti koji budu htjeli doći na to hodočašće i imat ćemo misu u svetištu tamo i opet ćemo se imati druženje. Evo, drugi dan je možda malo širi. Prvi dan bi želio okupiti samo baš animatore. Znači, mi i ne znamo ko to sve pomaže našim župnicima, pa bi sad htjeli, evo, na neki način... I usput ćemo pozvati naše mlade, pa možda ovo gledaju i njihove roditelje koji žele potaknuti da se ponude svojim župnicima ili mogu li izravno ured se javiti. Biće i na našoj web stranici, a i na face stranici, tako da oni koji žele mogu pronaći sve informacije. Ali htio sam reći, znači prvi dan bismo napravili jedan intimniji susret, tamo reći baš animatora, onih najbližih suradnika našim župnicima, tako da mi provedemo jedan dan u molitvi, u tišini i evo, ajmo reći u našim nekim formacijama. A drugi dan bi pozvali onda sve mlade koji žele otići s nama na to hodočašće od Svetog Križa do Gospod Prizidnice, to je nekih 6 km, znači nije neka velika udaljenost, ali može biti jedan lijepi molitveni susret, jedan lijepi molitveni dan, tako i svi oni koji igraju nogometnu ligu ili pjevaju u bendovima, znači mogu doći sa svojim animatorima, taj drugi dan se družiti i onda svi zajedno lijepo poći do Gospod Prizidnice gdje ćemo imati na kraju tu završnu svetu misu. I poslije toga bi se vratili u hotel Sveti Križ gdje bismo imali jednu zajedničku večeru, jedno zajedničko druženje, na kraju bi imali jedan mali, možda mini koncert ili jednu malu mini party, tako da se svi zajedno nakon te molitve i duhovne obnove opet provedemo u jednom našem, ajmo reći, katoličkom zrelom druženju. I normalno, radostanici. Posjetit ćemo, dakle, 3. srijeda u mjesecu, redovito to ide, do kada? Otprilike do kraja akademske godine. Tek smo počeli. Ovo će sad biti druga tribina, imat će Frante Vučković, tema je negdje o riječi, čini mi se. Koja je riječ o liku?
oblikuje. Koja te riječ oblikuje, tako da vidimo evo kako se mladi formiraju. Nakon što smo skužili da trebamo učiti, sad trebamo vidjeti što treba učiti, koje riječi nas oblikuju, što nas ne oblikuje, tako da su lijepo, mislim, smislili tu razvoj tih tema koji se nadopunjuju. Imat ćemo ujedno i ovaj mjesec i čaklu s duhovnikom koja će biti u studentskom centru. Predavač će biti Donjenko Bulić. Tema će nam biti Ivan Merc jer smo ovu novu kapelicu... Je to baš čakula ovako, sjednete pa čakulate? Pa mi imamo malo drugačiju formu sad čakule za razliku od ove treće srijede u mjesecu jer na čakuli s duhovnikom imamo predavača koji odradi temu, imamo neki bend isto koji nam pjeva, ali nakon tog predavanja želimo ostati baš u jednoj diskusiji, to je jedna čakula. Znači da svatko može razgovarati jer nema nas tako puno kao na ovoj tribini, nas možda bude 20-ak, 30 kako kad, ali vjerujem da studenti koji žele, jer to je za studente u domu koji tu žive, da oni uspiju postavljati pitanja onoj osobi koja je predavač, ali tako da baš neformalno kroz čakulanje dođemo do mnogih pitanja koje mlade koji tu studiraju i žive zanimaju i da im se na taj način pomogne u njihovoj formaciji. Samo bih ti reći kako smo otvorili, odnosno otvaramo ili gradimo kapelicu u studentskom domu, koja će, nadam se, za par tjedana biti gotova, pa ćemo tamo nastaviti sa svetim misama i sa drugim duhovnim sadržajima. Kapelica će nositi ime Ivan Merc, pa smo ovo predavanje sa Donjenkom osmislili da bude tema Ivan Merc, da mlade upoznamo sa osobom i likom Ivana Merca, tako da, evo, tema čakule će biti Ivan Merc. Evo, vjerujem da će vam se mnogi mladi pridružiti, ponuditi svoju suradnju, pomoć, volontiranje u uredu za mlade. Različiti su načini pomaganja, može se snima, može se glumi, može se pjeva, može se pomagati, posjećivati, pretpostavljam sve to u nekakvu domeni ovog ureda i nadam se da ćete ostati tako kreativni. Eto, to je sve što vam želim i da ostanete tako radosni. Eto, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Poštovani gledatelji, bila je to emisija Vidljivi tragovi, svakako budite radosni. Čestitam vam blagdan svih sveti i ostanite i uz našu redovitu rubriku Vrata vjere. Doviđenja. Dok ovom nedjeljom ulazimo u posljednje tjedne ove crkvene godine, biblijska nam čitanja okupiraju misli govorom o posljednjim stvarima. Iz njih je sasvim sigurno kako Bog želi da se svi ljudi spase. I kako kaže evanđelist Ivan, on želi sve svoje raspršene sinove okupiti u jedno. I onda se u toj lijepoj misli javlja ona jedna sitna ljudska misao, kao kod starijeg sina u prispodobi o dobrome ocu. Šta se ja trudim biti dobar kršćanin, kad na posljedku oni koji se uopće ne trude, bit će spašeni. Bog se zaista trudi spasi svakog čovjeka, ali on itekako prati i gleda našu suradnju. I ne samo da je gleda, on je traži, potrebna mu je, ne može sam. I kako kaže sveti Augustin, Bog te stvorio bez tebe, ali te nikako ne želi spasiti bez tebe. I to je istina. No, zapitajmo se što stvarno znači biti dobar kršćanin. To sigurno nije onaj koji pokušava biti trgovac s Bogom, kako ja tebi, tako ti meni. Biti dobar kršćanin, to je stav, opredjeljenje, poziv. To je uostalom odnos ljubavi s Bogom, a i s drugim čovjekom. Zato je važno naše zalaganje ne samo za vlastito spasenje, nego i za spasenje drugih ljudi. Svake nedjelje u svetoj misi ispovjedamo vjeru u Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga. Znači u Boga koji je stvorio sve ovo oko nas. Dovoljno je da pogledamo noćno nebo i pogledamo tisuće zvijezda oko nas. Ili ako ćemo ići dalje s moćnim teleskopima da pogledamo preko 100 milijardi galaksija i svaka sa svojih preko 100 milijardi zvijezda. Zaista nešto što čovjeka ostavlja bez teksta. I kada bismo samo našu galaksiju smanjili na razinu zrna jednoga pijeska, bila bi veličina jedne zagrebačke katedrale. No što je sa svim onim nevidljivim svijetom koji stoji iza toga? Sa svijetom anđela, sa svijetom svetaca i blaženika? Da je to znao pisac knjige Mudrosti, koliko bi tek slavio Boga, tog Boga genijalca. Na njemu je bilo dobro i dovoljno noćno nebo i svijet koji ga je okruživao. I taj Bog ne samo da je savršeno stvorio sve ovo oko nas, nego
Za svakog od nas se osobno brine, od najmanjeg vrapca do najveće galaksije. I to ne kao onaj urar koji je mehanički stvorio sat i ostavio ga da tako prolazi kroz vrijeme. Bog svakog zna od nas ponaosob. Na naše grijehe i propuste on gleda žmireći, kaže Sveto pismo kroz prste. I strpljivo nas kažnjava i strpljivo nas odgaja. Jer kako uopće tražiti od umjetnika da se odrekne svoga najboljeg dijela, svakog komadića tog dijela, ili od majke da kaže koje je dijete najdraže i koje dijete ne bi htjela spasiti. Pa onda nam može biti jasno koliko Bog želi spasiti svako svoje stvorenje, a posebno vrhunac tog stvaranja, samog čovjeka, koji zaista zna biti neposlušno stvorenje. Istovremeno zna silno voljeti, činiti najdivnija djela, a s druge strane činiti razorna djela, mrziti i uništavati ne samo sebe nego i druge. Ipak, Bog ne odustaje. Nijednog od njih. Mogao bi on u trenutku izbrisati nas iz postojanja, otpuhnuti, ali neće. Daje nam besgranično mnogo prilika. Božji plan i njegova pedagogija često su nam nerazumljivi. U svakom slučaju drugačiji su od naše. Taj Božji plan započeo je stvaranjem, nastavio se otkupljenjem, a završit će svakako spasenjem. Zato molimo jedni za druge. Za čas koji je sakriven, ali će svakako doći. I kako kaže majka Terezija, iskoristimo svaku priliku i svaki trenutak da učinimo nešto lijepo za Boga, ali ne samo za Boga, nego i za svakog drugog čovjeka. Naš sadašnji Papa Frane tako lijepo i zanimljivo navješta evanđelje da ga svi ljudi rado slušaju i dive mu se. A glavna poruka njegova navještaja uvijek je ona ista. Bog ljubi svakog čovjeka i želio bi da se svi ljudi spase. Pitanje je hoće li se ljudi otvoriti toj ljubavi koja kuca na njihovo srce. Jedna vjeroučiteljica postavila je svojim učenicima sljedeće pitanje. Gdje stanuje Bog? I učenici su se trudili sa više odgovora. Na kraju im je vjeroučiteljica pomogla. Bog nas je stvorio slobodne i stanuje samo ondje gdje mu mi to dopustimo. U evanđelju ove nedjelje Isus predstavlja jednog čovjeka koji je bio daleko od Boga, no tražio je vjeru i svakako je htio susresti božanskog učitelja. Kad ga je Isus prepoznao, odmah mu se ponudio da bude gost u njegovoj kući sa svojim apostolima. Jasno, kao što to uvijek biva, susjedi su se sablažnjavali kako to da učitelj nebeski dolazi nekomu grešniku na ručak. A Isus ih je spremno poučio. Nisam došao radi pravednika, nego radi grešnika da njih privedem spasenju. Isto kao što liječnik kad ide u bolnicu ne ide radi zdravih, nego ide upravo liječiti bolesne i darovati im spasenje zdravlja. No, zašto još uvijek toliko ljudi ostaje u svom ateizmu? Ostaju daleko od Boga i od milosti spasenja. Premda svima nama, crkvi koju sačinjavamo svi svećenici, ali i svi vjernici, to je prva i osnovna zadaća i svojim životom i riječima navijestiti svjetlo vjere i pokazati put spasenja. Unatoč svemu tome, mnogi ostaju uz svoj ateizam. Evo nekoliko primjera. Skoro svakog dana u biskupiju dođe zamolba zaručnika za vjenčanjem u crkvi, od kojih je jedno katolička strana, a drugo je nekršteno.
Župnik mora opravdati tu molbu pa kaže nekrštena strana neće smetati katoličkoj da ide u crkvu i da krsti djecu, ali budući da je ta nekrštena strana odgajana u ateističkoj obitelji, taj zaručnik često izjavljuje da je spremniji ostati uz ateizam svog oca kako je odgojen, nego pristupiti sakramentu spasenja. Kad to pogledam, sa žalošću se upitam, zar je moguće da netko ostaje u toj osamljenosti bez svjetla vjere samo zato da bude uz običaj svog Oca zemaljskoga, a ne otvara svoj život milosrđu Oca nebeskoga i svjetlu spasenja koje samo Bog može dati. Evo i drugog primjera. Dogodi se da neki ljudi sve do smrti ostanu nekršteni, a onda njihova rodbina učini sve da bi se za njih organizirao svečani katolički obred sprovoda. Pa čak traže i veze do biskupa koji će nagovoriti svećenika da vodi taj katolički sprovod za nekrštenu osobu koja je čitav život odbijala vjeru, krštenje i milost Božju, da se sad rade svečanosti samo radi rodbine i prijatelja koji tu dođu. Premda je nemoguće za osobu koja nije htjela vjeru i krštenje voditi katolički sprovod. Može se imati molitve i mise poslije, ali svečanost pohvale nečijega vjerničkog života doista je tada nemoguće. Pa se i tu upitam, što bi se sve lijepa moglo dogoditi u životu te nekrštene osobe da su oni koji su živjeli s tom osobom svjetlom svoje vjere i ljubavlju kršćanskog života toj osobi darovali jednu jasnoću puta u milosti Božjoj, u ljubavi i u konačnici otkrivanje pravoga smisla života. Jer što bi bio život da živimo i 1000 godina ako je to samo horizontala? Otvoriti se Bogu, milosti, vječnosti, to daje onaj smisao koji doista je dostojan čovjeka. I za kraj, evo svima nama jedno pitanje, koji je najvrijedniji dar koji možemo nekoj osobi darovati u životu? Sigurno da to nije nešto materijalno, vremenito i prolazno. Najljepši dar koji nekom možemo darovati je sigurno svjetlo vjere za ovaj život i radost spasenja za život vječni.